Ti si živio ovdje sa Jesam. Porodicom? 13 godina, čitavi. Šta se dešavalo posljednjih godina? Posljednjih 5 godina on je non stop bio ljubomoran i non stop je tuko, non stop je maltatirao i mene i nju i djecu. Straumio je djecu od batina, znači da djeca su gledala i non stop horor od nje. Znači samo je tuko, maltatirao i ništa drugo nije znao da radi.